Poštovana kolegice Petir, slažući se sa svim ovim što ste rekli, volio bih samo čuti od vas kako gledate na ovo pitanje koje se poteglo oko terminologije vezane uz pobačaj, je li ona po vama vrijednostno neutralna ili je pak dijelom ideološki obojena i kako je vaše mišljenje o radu pravobraniteljice i izvještaja po pitanju udomljavanja djece od strane istospolnih parova. Hvala. Izvolite odgovor. Mogu. Izvolite. Hvala vam kolega Raspudiću na pohvali mog izlaganja i na tome što se slažete sa mnom. Kao što znate, ja smatram da je pravo na život osnovno ljudsko pravo, te stoga smatram da terminologija koja se koristi ne samo u ovom izvješću, nego i u nekim drugim javnim dokumentima odudara od uobičajene i za mene osobno prihvatljive. Mislim da se svi mi, svi oni koji su na javnoj dužnosti, a to se odnosi na pravobranitelje, trebaju čuvati upadanja u bilo kakve zamke pripadnosti ili shvaćanja pripadnosti i promicanja bilo kakve vrste ideologije, pa kad je riječ i o rodnoj ideologiji, onda bi to također trebalo izbjegavati. Naravno da se zalažem za zaštitu svačijeg ljudskog dostojanstva i da o tome i mi ovdje i pravobranitelji trebaju voditi računa, no uloga Hvala. Pravobranitelja jest zadržati neutralnost u odnosu na sve i štititi prava i ljudsko dostojanstvo svakog na jednaki način. Hvala.